komunikacijske vještine, naravno i zadovoljstvo pacijenta, na zadovoljstvo utječu i inovativne metode liječenja. A kad smo u nekakvoj terapiji ili u bolnici, onda su nam naravno najbliže medicinske sestre, medicinski tehničari, ljudi koji najviše vremena provode u kontaktu s bolesnicima. Upravo je osnaživanje medicinskih sestara u pružanju kontinuirane podrške onkološkim bolesnicima danas iznimno važno, jer nažalost u Hrvatskoj je enorman broj porasti raznih karcinoma i upravo dobro educirane, motivirane medicinske sestre koje pružaju onkološkim bolesnicima kontinuiranu podršku i pomoć itekako su važne za uspješnije ishode liječenja. Mi smo ovdje pripremili stolce, vrijeme je za panel i zanimljive paneliste koji će upravo o inovativnim metodama liječenja i osnaživanju i važnosti medicinskih sestara govoriti na primjeru modela raka dojke. Nekako smo na tom području jako dobro postavljeni i organizirani, pa stoga molim poštovane paneliste da nam se pridruže na pozornici. S nama je glavna medicinska sestra klinike za onkologiju KBC-a Zagreb, Jasminka Miličević. Dobro nam došli, Jasminka, izvolite. Imate bijeli gornji dio i plavi donji. Sada, nakon gospođe Miličević, dolazi nam pročelnik Zavoda za tumore probavnih organa, predstojnik klinike za onkologiju i zamjenik ravnatelja u KBC-u Zagreb, ali to nije sve, te predsjednik Hrvatskog društva za internističku onkologiju. Njegovo ime je Stjepko Pleština, dobrodošli, izvolite. Pridružuje nam se i pročelnica poliklinike, klinike za onkologiju KBC-a Zagreb, Natalija Dedić-Plavetić. Jesam dobro sve rekla? Poštovanje, izvolite. Skinite se do struke i sestri dajte knjižicu. Tako je to nekad bilo kod obiteljskog liječnika. Pacijentica i autorica u udruzi Nismo same, Katarina Rukavina-Kantarević. Bog, Katarina. Te sveučilišna magistra sestrinstva, posebna savjetnica ministra zdravstva za djelatnost sestrinstva Snježana Krpeta. Dobrodošli, izvolite. I na posljedku MC moderirat će ovaj panel suosnivačica komunikacijskog ureda Colić, Laco i partneri, Kristina Laco. Kristina, dobar dan. Dobrodošli, izvolite. Dobar dan i prije svega srdačan pozdrav svima u publici, u moje osobno ime i ime svih panelista koji su nam se pridružili danas, odvojili dragocjeno vrijeme iz svojih punih rasporeda kojima se moraju i vratiti odmah nakon ovog panela za koji imamo 30 minuta. Sve u redu, puna prostorija liječnika. Sreća, nemamo kirurga. Mogli bi pomoći. Da. Pokušat ćemo maksimalno iskoristiti 30 minuta koje imamo na raspolaganju. Neke uvodne teze zapravo već Danijela postavila u samoj najavi panela. Ja bih ipak možda krenula sa onim oko čega se, vjerujem, slažu svi naši panelisti danas. Dakle, znamo da se Hrvatska suočava sa porastom onkoloških slučajeva, posebice u ranim fazama bolesti, a visoko obrazovane medicinske sestre uz onkološke specijaliste mogu pomoći da se ostvari taj veliki potencijal koji postoji u poboljšavanju ishoda liječenja. Dakle, to je neka teza koju smo postavili, koju ćemo probati produbiti iz različitih aspekata, a kako su u središtu ovog našeg panela, uz naravno onkološke pacijente, prije svega medicinske sestre i tehničari, današnji razgovor ćemo započeti sa gospođom Miličević. Njezinu dugu i važnu titulu možete vidjeti ovdje gore, da ju ne ponavljam još jednom. Gospođo Miličević, vi ste osobno sudjelovali u započinjanju procesa osnaživanja medicinskih sestara u onkološkoj skrbi
I zapravo ste također sudjelovali u izradi kurikuluma za specijalizacije koje bi trebale dovesti do toga da se to osnaživanje provede u praksi. Pa bi nas zanimalo kako je uopće do toga došlo, pa onda dokle ste u cijelom tom procesu stigli i što možemo očekivati jednom kada zaživi. Dobar dan svima i hvala organizatoru na pozivu. Iznimno mi je čast da mogu sudjelovati na ovom panelu i iznijeti par rečenica vezano za ovaj vaš upit. Ako govorimo o samom školovanju medicinskih sestara, dakle imamo srednju, imamo prijediplomske i diplomske studije, ali ono što je i fali u Hrvatskoj, to su određene specijalizacije iz određenih područja grana medicine. Prije par godina došli smo na ideju da u suradnji sa našim Europskim društvom onkoloških medicinskih sestara odradimo jedan sastanak na koji je bilo pozvano resorno Ministarstvo zdravstva, ispred kojeg je sudjelovala gospođa Krpeta, koja je evo danas s nama. I ja joj se neizmjerno zahvaljujem jer mislim da nije bilo nje da ništa od ove opće početne inicijative specijalizacija za onkološke sestre ne bi ni bilo. Na tom uvodnom sastanku došli smo do zaključka da je to nama potrebno s obzirom da određene neke zemlje Europske unije već imaju te specijalizacije za onkološke sestre. Nakon određenih par još sastanaka koje smo odradili i uz podršku, opet kažem, Ministarstva zdravstva i naše komore medicinskih sestara, došlo je do izrade samog kurikuluma u kojem je se sudjelovalo određen broj stručnjaka, odnosno medicinskih sestara iz naših centara, onkoloških centara diljem Hrvatske. Taj kurikulum je proslijeđen na ministarstvo, evo već smo napravili i jednu reviziju i sad je on u nekoj završnoj fazi. Konkretno o samoj realizaciji će možda više znati reći gospođa Krpeta, a što bi te specijalizacije donijele za nas same medicinske sestre, u principu to su veće kompetencije u samom zdravstvenoj skrbi sa našim bolesnicima, a što se tiče samih bolesnika, naravno bolje ishode očekujemo i praćenje samog liječenja kod tih naših bolesnika. To znači da sa jedne strane sestre koje su osnažene će imati još više posla? Pa mogli bi reći da, ali već dosta toga mi i radimo, ali nije nam priznato, odnosno nije prepoznato kao određena kompetencija koja je kao takova. A u samom iskustvu pacijenata, bolesnika, da li možemo nekako plastično opisati što mogu očekivati jednom kada ovo zaživi u praksi? Pa bolesnici u biti najviše vremena provode sa medicinskim sestrama, ja bih rekla, bez obzira da li se radi o pacijentima koji su na stacionarnom dijelu ili ambulantnom liječenju. I jedan dio kompetencija koje za sad u principu imaju samo liječnici, specijalisti, onkolozi, taj dio bi sad mogle preuzeti medicinske sestre, tako da bi na taj način, ja ne kažem da će imat će bolju skrb, evo. Najljepše vam zahvaljujem. Profesore Pleština, evo sve bi se to trebalo dogoditi i u KBC-u Zagreb, najvećoj bolnici u Hrvatskoj, pa bi nas zanimalo kako vi vidite zaživljavanje ovog programa u praksi, što će se promijeniti kako za medicinsko osoblje, tako i za pacijente. I još jedno dodatno pitanje, kako liječnička društva i liječnici općenito mogu podržati ovaj proces i pomoći sestrama u tom osnaživanju? Pa ja ću početi od ovog drugog pitanja. Apsolutno, Hrvatsko društvo za internističku onkologiju, a vjerujem i da sva druga relevantna društva će sigurno dati podršku takvome nečemu. Podršku ne samo verbalnu, već ako treba i izvedbenu u tijeku edukacije tih sestara koje moramo usmjeriti prema onkologiji. Danas
sticajem okolnosti razvoja medicine općenito, a posebice onkologije, je ta specijalizacija nešto što apsolutno treba. Takva će vjerojatno biti u području interventne kardiologije ili ne znam koji su sve primjeri takve specijalizacije. Poput onoga što i kod liječnika nema razloga da bude drugačije. Što se pak implementacije tiče, ono kako ja stvar vidim, jest da mi smo sada na putu legalizirati ono što smo mi počeli već i ranije. Dakle, mi sad već imamo visoko educirane, iskusne u onkologiji, iskusne sestre koje obavljaju dio poslova, ali im to nisu priznate kompetencije od sustava. Ideja je na ovaj način postići da to, neću reći legaliziramo, možda je kriva riječ, ali da prevedemo u nekakvi okvir koji jest prepoznat. Koji je značaj i što to znači za bolesnika? Kao što je Jasminka rekla, sestra je ključna u svim segmentima zdravstvene skrbi, neovisno je li bolesnik hospitaliziran ili se liječi putem dnevne bolnice ili poliklinike. Iskusna, dobro educirana sestra će puno moći pridonijeti od kvalitete liječenja u smislu prepoznavanja nuspojava i edukacije bolesnika o tim nuspojava, upozoravanja liječnika itd. Mi možemo diskutirati još o tome što će zakonska regulativa predvidjeti da sestra smije raditi. Da li smije potpisati, ne smije potpisati, da li smije samostalno ordinirati nešto ili ne smije. To je pitanje legislative koja će se vjerojatno istovremeno morati prilagoditi. Uglavnom, mi ne otkrivamo toplu vodu. To o čemu mi razgovaramo je u zemljama s kojima se mi volimo uspoređivati nešto što je godinama prisutno. Ja neću spominjati Sjedinjene Američke Države, što se obično spominje kao primjer, jer je tamo motiv potpuno drugačiji. Dakle, ovdje nije pitanje financijske uštede, nego je pitanje povećanja obima skrbi, jer moramo biti svjesni da uz povećanje pojavnosti, odnosno broja novo oboljelih bolesnika, ljudi srećom žive. I mi imamo sve veću prevalenciju, dakle ukupan broj bolesnika koji su u liječenju i praćenju. Mi nećemo imati problem zdravstvene infrastrukture u smislu objekata, opreme i ne znam čega, imat ćemo problem sa ljudskim resursima. I nećemo si moći priuštiti, pružati kvalitetnu uslugu u Lupiću 50 bolnica u državi, neovisno o trošku hladnoga pogona, jer naprosto neće imati ko to raditi. Dakle, morat ćemo ići ono što jest uobičajeno u svijetu, na visoko volumne centre sa visoko educiranim kadrom, a ovo je jedan od koraka u tome smjeru. Sve što ste upravo opisali očito će tražiti u praksi puno dublje zahvate od samo jednog specijalizacijskog programa. Pa riječ je više onda o organizacijskim pitanjima. Ja mislim da postoji dobra volja, tome se nadam. U mojoj instituciji je to nesporno, a vjerujem da će to zaživjeti u svim institucijama, ne samo na KBC-u Zagreb. Mi kao nacionalna bolnica nulte kategorije bismo trebali biti predvodnik. Pa evo to i pokušavamo činiti, ali vjerujem da će to paralelno živjeti i drugdje. To nije projekt KBC-a Zagreb, nego nacionalni projekt uz podršku Ministarstva zdravstva. Doći ćemo i do ministarstva, hvala vam lijepo, ali malo ćemo prije toga još ostati u praksi. Profesorice Dedić, liječenje pacijentica oboljelih od raka dojke je vaša svakodnevna praksa i vi iz prve ruke najbolje znate i prepoznajete kako bi u toj praksi medicinske sestre mogle imati još značajniju ulogu, a na dobrobit pacijenata na kraju dana. Sad, puno je različitih aspekata o kojima bismo ovdje mogli razgovarati. Jedan od njih je primjerice i adherencija. Pacijenticama je u ranom stadiju raka dojke izniman izazov ustrajnost u terapiji. Pa onda kako recimo u ovom području ili rekli vi bilo kojem drugom području koje eventualno smatrate važnijim, vidite buduću ulogu medicinskih sestara? Pa ja nekako moram prvo pohvaliti medicinske sestre s kojima radim iz razloga što one već sve ovo što se planira raditi pomalo rade, ali s jednom razlikom da one ipak moraju dobiti sada potvrdu, one sve to vide, sve to znaju, ali one kažu sad vi još jednom to pogledajte i recite li to u redu, iako one znaju da je u redu, ali one moraju službeno mene pitati. To je nešto što onda prekida recimo
moj proces rada s nekim drugim bolesnikom, a mogli bismo to sve puno elegantnije riješiti jer one imaju kompetencije, imaju znanja, one se zaista trajno educiraju. Ja ne mislim da će se promijeniti nešto jako značajno, osim što ćemo mi legalizirati nešto što one već danas rade. Sestre, recimo, kad budu kod mene, znači pacijent bude kod mene, onda pređe u ordinaciju do kod sestara i sad on ima jedno dodatno vrijeme gdje on još može postaviti neka pitanja koja su se možda otvorila u ovom periodu dok su oni zapravo prešli od mene, završili pregled i otišli na terapiju. Dok sestra aplicira terapiju, one s njima i čavrljaju i o privatnim problemima, ali čavrljaju o nuspojavama. Jel? Tako da zapravo u tom nekom malom razgovoru mislim da one naprave jako puno nevidljivog posla, kojeg svi misle kao šta su one sad radile. Ali one su zapravo odradile nešto jako važno. One uvijek zapravo dolaze, pitaju, educiraju se svakodnevno i ja nekako mislim da će to, barem što će sestara s kojima ja radim, proći vrlo glatko, osim što naravno morat ćemo donijeti nekakve procedure koje vani postoje da se točno zna. Druga stvar koju ste rekli, pitanje adherencije. Mislim da ćemo tu morati, da će se tu priča okrenuti od onoga da je pacijent nazivao telefon, nekakvu telefonsku liniju ili pisao mailove i zatrpane su recimo sestre pozivima, odgovaranjima na mailove. Priča će se vjerojatno okrenuti, sestre će dobiti aktivnu ulogu da će reći te i te pacijentice su započele recimo adjuvantno liječenje, znači ili antihormonsko liječenje ili ciljano liječenje, recimo što će sad biti adjuvantno liječenje, će biti sve složenije u hormonske ovisno o raku dojke i sestre će te pacijente periodički nazivati 15. dan uzimanja da provjere kako ide i napravit će nekakvu notu, nešto što će se moći bilježiti kao e-konzultacija, kao konzultacija na daljinu. Ja mislim da će to morati prepoznati državni osiguravatelj kao uslugu, jer danas sve te usluge, radila ih ja ili radile ih moje sestre, to je nešto što ostaje nezabilježeno. Svo ono vrijeme gdje smo mi odgovarali na mailove, odgovarali na poruke, čak i s naših privatnih telefona, odgovarali na te upite, to troši vrijeme, a nešto što ispada kao da je nekakva beznačajna, ali to je zapravo jedna vrsta zdravstvene usluge. Ja vjerujem da će to sestre raditi aktivnije, da će one biti te koje će možda i uz pomoć digitalnih tehnologija imati za educiraniji dio populacije i određene aplikacije u kojima će one odgovarati, u kojima će stvari biti interaktivne. I ja nekako mislim, ja se veselim tome. Evo, moram reći da nemam uopće nikakvih ograda, ja se stvarno, veselim se tome da ćemo svi skupa raditi, uvoditi nove stvari. Ja mislim da smo onoliko mladi koliko smo spremni prihvatiti promjene. Iz ovoga što govorite, ako vas dobro razumijem, proizlazi da više neće postojati, barem kod onih koji prođu ovakve specijalizacije, neko ustezanje što se tiče davanja informacija i proaktivnosti. Jer mislim, to je ono sa čime smo iskustveno danas vrlo često suočeni. Medicinska sestra zna, ali kaže ne mogu ja, morate razgovarati sa liječnikom, ne smijem. Da. Mislim, to je ono što se danas događa. Sestre znaju, ali naravno da se boje nečega, da li one sad izlaze iz područja svojih kompetencija, iako znaju jako dobro, neke stvari znaju bolje nego liječnici, jer mi moramo nekako ipak imati na umu da pacijenti vrlo često imaju povjerljiviji odnos s medicinskom sestrom, jer jednostavno imaju osjećaj da su im one dostupnije. Evo, to je moj dojam. I recimo ono što mene jako veseli, ja sam vrlo često mentor završnih radova našim medicinskim sestrama. U ovom trenutku se više veselim njihovim završnim radovima, jer su češće istraživački. One imaju ideju što bi one istraživale iz svog područja i vrlo često imaju jako dobre ideje i one se jako potrude i naprave istraživački završni rad. Doći im recimo na medicinskom fakultetu, naši studenti mogu imati završni rad koji je pregledni rad, bez nekakve velike vlastite ideje. Evo, trenutno moram reći da su naše sestre imale meni zanimljivije završne radove od studenata medicine. Evo, to je ono što me zbilja veseli, moram ih pohvaliti. Evo, jasno, naše sestre stvarno krasne završne radove naprave. Pa evo, ja se nadam ako će netko odašiljati informacije sa ovog panela i ključne poruke dijeliti, da ova neće biti zaboravljena jer je svakako vrlo zanimljiva. Dobili smo jednu perspektivu medicinsku i medicinske struke, a sa nama je danas i gospođa Rukavina
koja sama ima osobno iskustvo sa liječenjem karcinoma dojke. Vi ste već o tome govorili javno i ja vam i ovom prilikom na tome zahvaljujem, jer bez tih javno izrečenih iskustava i dobrih i onih manje dobrih nema zapravo unapređenja sustava liječenja i skrbi, a to nam je, vjerujem, zajednički interes svima danas ovdje. Pa zanimalo bi nas čuti kakva je u vašem liječenju bila uloga medicinskih sestara i tehničara, koliko je bolesnoj osobi potrebna osoba koja bi ju vodila kroz taj proces liječenja i gdje je potrebna eventualno aktivnija podrška od one koju ste primjerice vi bili dobili? Pozdrav svima. Znači, uvelike je bitna uloga sestara, zato što u tom periodu koji sam ja prolazila, brojna pitanja su bila. I sestre su prve osobe s kojima sam onako mogla duže porazgovarati i super mi je bilo što sam od njih saznala i naučila puno informacija šta me čeka, kakve su nuspojave, kakvi su rizici, kakvi su ljudski, ajmo reći, faktori na koje ja mogu možda utjecati, na šta se mogu pripremiti, šta mogu. I puno sam onda bila spremnija, ne znam, trnuli su mi prsti, znala sam zašto mi trnu, znala sam kako se tom pripremiti, kak mi je naticao jezik, znala sam da je moram pozvati. Znači, svašta sam znala šta me očekuje. Tako da imala sam naravno svoje genijalne sestre na Rebru, stvarno tu mi je bilo super i već smo se znale i poimence i onako pohvaleti kako si obučen, pohvaleti periku, pohvaleti, dižu te i lijepo je. Znači, taj ljudski faktor je nešto što te stvarno u tom periodu ti je bitan. I empatija i njihova stručnost i sve, znači i moja onkologica je super žena stvarna naravno, ali u nedostatku vremena stvarno si puno više vremena sa sestrama. I stvarno njihova stručnost je jako bitna i u to ne da se treba ulagati, nego i dati im priznanje za to sve naravno. Znači, one su. Vi ste tijekom liječenja promijenili kliniku. Jesam. To znači, baš iz tog ljudskog faktora koji jednostavno nije bio. Ok, i kada stvari nisu funkcionirale sada, kada pogledate unatrag tamo gdje niste bili zadovoljni pristupom, da li su upravo medicinske sestre možda mogle nešto u tome promijeniti? Aha, one? Pa da. Ne znam, neću ulaziti u to, ali ne, to je bilo više do vodstva. Da, ne znam. Neću. Nećemo preduboko onda ulaziti. Ne, bio je moj izbor i ja kažem, puno se doktora ljuti, sestara se ljuti što mi googlamo, ali u nedostatku odgovora mi moramo googlat jer ne znamo kome ih postaviti. I ja sam, saznavši svoju dijagnozu, dobila ju u roku 2 minute, izašla sam vani, išla sam tipkat, jer ja nisam znala što da radim. Pa da zauzmem neku sestru ili da je pitam, bilo mi je stvarno lakše googlat. I onda kažem, nakon što sam dobila dijagnozu, nakon što sam čak i završila s operacijom, su me svi pitali zašto se tamo liječiš? Pa sam se ja pitala, stvarno, zašto se ja tamo liječim ako nisam zadovoljna? I onda sam odlučila i saznala sam gdje se mogu obratiti da se to nešto desi i saznala sam. I eto, dobro sam. Nadam se, evo tu sam, živa sam, tako da nadam se da sam dobro odlučila. Znači, vaše iskustvo osobno je u dobroj mjeri, ako dobro razumijem, promijenila upravo komunikacija. Pa, da, ispalo je na kraju da je komunikacija. Da. Dobivali ste odgovore na pitanja koja ste postavljali? Dobivala sam odgovore, konkretne odgovore. Znači, donesla se jedna kriva odluka koja je, isto mi je plasirana tako ružno da sam ja rekla, da, ja ne želim se tu liječiti, ne vjerujem ovim ljudima. Ja idem tamo gdje mislim da je povjerenje bolje. O povjerenju i iskustvima smo nešto slušali i u uvodnom predavanju, možda će biti još koja minuta vremena da se vratimo na to svi skupo na kraju. A prije toga,
Hvala vam, gospođo Rukavina. Nema na čemu. Htjela bi čuti od vas, gospođo Krpeta, kako iz perspektive Ministarstva zdravstva teku sad pripreme za specijalizaciju onkoloških medicinskih sestara i tehničara i kada bi te specijalizacije mogle krenuti u praksi? Prvo nego krenem na vaše postavljeno pitanje. Htjela bih se zaista zahvaliti mojom zdravstvenoj administraciji, ministru Berošu, mojom doktorici Portolan Pajić koja sjedi tu u publici, koja je dio zdravstvene administracije. Možda niste upoznati, a mi kroz koji dan u Hrvatskoj imamo prve specijaliste iz hitne medicine koji upravo polažu ispit specijalistički. Znači, specijalizacije ne da su budućnost Hrvatske, nego je to već odavno u svijetu, kako je rekao profesor Pleština. Imali smo dug i trnovit put da dođemo do toga, ali zaista hvala i Liječničkoj komori koja je dala svoje pozitivno mišljenje, jer sami znate da dođe do specijalističkog usavršavanja. Liječnička komora mora dati suglasnost jer medicinske sestre i tehničari preuzimaju nekakve ovlasti od liječnika i to ne male. Prvi specijalisti iz hitne medicine će biti u mogućnosti kad polože svoj specijalistički ispit ordinirati i aplicirati 20 lijekova na licu mjesta, bez liječnika. I ono što je mene najviše oduševilo, prije nego se vrati na vaše pitanje, kad smo došli u Osijek na medicinski fakultet, a bila je i doktorica sa mnom, kad sam pitala jednog kolegu koji je već bio u respektabilnim godinama života, mislim 60-im, pa sam ga pitala, kolega, koji je vaš motiv? Pa vi ćete za 5 godina ići u mirovinu. Taj odgovor nikad neću zaboraviti. Kolega je rekao da, konačno ću kad dođem po životno ugroženog bolesnika, moću mu na licu mjesta pružiti ono što sam znao i do sada, a nisam smio i mogao. Tako da je to jedan veliki iskorak u našem hrvatskom zdravstvenom sustavu i sestrinstvu. Prije 3 godine kad me Jasminka pozvala, odnosno dobili smo službeni upit u Ministarstvo zdravstva, ja sam tada već postala savjetnica ministra zdravstva, došli smo u Sheraton, bile su kolegice iz Europe, iz ISIENA, Europskog udruženja medicinskih sestara i donijele su gotovu specijalizaciju na engleskom jeziku. Jasminka i ja smo sjeli, ja sam rekla, Jasminka, ti to samo prevedi i idemo kod ministra i nemamo šta čekat. I ovo što je rekla gospođa Rukavina, da, komunikacija. 90% vremena medicinske sestre, više, 98% vremena provode uz bolesnike. I naravno da mi ne možemo svaki put pomoći, ali ne znači da svojom lijepom riječi, svojim umijećem slušanja ne možemo tom pacijentu olakšati njegov problem. Evo, to je najbitnije, znati slušati pacijenta i znati na vrijeme odreagirati. Kao što je rekla profesorica, 90% vremena oni gledaju magnete, CT nalaze, određuju protokole, znam o čemu pričam jer sam i sama 20 godina bila onkološka sestra dječje onkologije. I koliko puta bi moj mali pacijent došao, ja bi već znala da je on u febrilnoj neutropeniji, znam da mu šta mu moram napraviti, znam da mu moram uzeti briseve, znam da mu moram izvaditi hemokulturu, znam da mu moram dati granulostimulirajući faktor za rast leukocita, znam da mu moram dati transfuziju, ali ja to ništa nisam mogla dok nije moja profesorica došla i napisala. Znači ono što Jasminka kaže, mi to sve znamo, mi to radimo. Ja sam radila 20 godina, a evo ove godine sam 30 godina u profesiji, Jasminka isto cijeli život. Mi to sve znamo, ali uvijek moramo tražiti potvrdu profesorice i profesora. Ovim specijalističkim usavršavanjem medicinske sestre preuzimaju dio ovlasti liječnika i takozvani tag shifting i stoje iza toga jer će imati papir da su to. Naravno, moraju položiti specijalistički ispit. Specijalistički ispit prije toga će morati određeni broj satova oslušati od naših liječnika, specijalista. Neće morati to svugdje i neće moći to svugdje nego u centrima izvrsnosti gdje se najbolja onkologija provodi. A s druge strane, evo mogu vam reći, mi 14. upravo me zvala prije ovog dolaska tajnica ministra, imamo u ministarstvu sastanak povjerenstva za sestrinstvo kojem sam ujedno i predsjednica i tema su specijalizacije. Ministar je naložio zdravstvenoj administraciji, našim pravnicama da šta prije završe taj pravilnik jer se mora sve regulirati pravilnikom. Bez pravilnika ne možemo započeti to. Da se točno zna do koje mjere sestre mogu preuzeti ovlast i šta je to krucijalno što će sestre raditi, a samim tim će i biti liječnici zahvalni, kao što je profesorica rekla, neće ih se prekidati u nekim njihovim radovima, sestre će preuzeti veliki dio ovlasti, a time ćemo poboljšati kvalitetu skrbi. Bolesnici neće morati čekati, znači ta medicinska sestra će moći već reći ovaj pacijent je za transfuziju, ovaj je za terapiju, ovaj je za pretragu, aha, ovoga pacijenta mogu nazvati za 15 dana, ne moram pitati profesoricu. Znači, ishodi liječenja i kvaliteta skrbi takvih bolesnika će znatno porasti.
Ok, to su vrlo konkretne stvari kojima se nadamo i veselimo. A da li imate otprilike nekakvu ideju kada bi prva specijalizacija mogla krenuti? Evo, kažem vam, prethodno moraju biti ove administrative radnje, znači pravilnik o specijalističkom Razumijem, usavršavanju. I onda čim se to, znači nekad je dojam da je to sve sporo, ali nije. Ja sam isto mislila da je to sporo, ali postoje tu niz zakonskih predakti koji moramo, evo za specijalizacije, za hitnjake morali smo promijeniti zakon o sestrinstvu, zakon o liječništvu, jer to su sve neki zakonski predakti. Ne možete vi reći, sestri, ajde vi ćete sad dati transfuziju, a ako u zakonu u liječništvu piše da je transfuzija isključivo u domeni liječnika. Znači, to je nešto što vi sestru stavljate u problem. Ako taj bolesnik dobije nekakvu reakciju, imate posttransfuzijske reakcije koje mogu neka završiti, nažalost, sa smrtnim ishodom. Ko je tu kriv? Zašto je to sestra napravila ako to piše u zakonu u liječništvu da je to domena liječnika? A svi mi znamo da to sestre itekako znaju super raditi sve, ali nisu zakonski pokrivene. Dobro, znači radite, Da malo pojasnimo. radite najbrže što je moguće, Tako a je. konkretan datum Da, i mislim da će to nemamo u biti ovom jako, jako brzo jer našem ministru je jako stalo da to profunkcionira i evo moram reći da sam zapravo nakon 30 godina Hrvatske države jedini ministar koji je imenovao savjetnicu za sestrinstvo, što je zapravo poražavajuće za sve prijašnje zdravstvene administracije, ali on je to učinio i stvarno razumije naše probleme i stvarno nas podržava i tu smo, evo, zato imam veliki optimizam da će se to jako brzo i dogoditi. Eto. Hvala vam lijepo. Imamo doslovce još 2 minute vremena. Možda bismo se mogli samo dotaknuti kliničkog dijela prakse kod dobivanja kompetencija. Jer to je, dakle, kurikulum je napisan, evo, ministarstvo mora odraditi taj posao izrade pravilnika i eventualno možda čak i promjene nekih zakona da bi do provedbe moglo doći, a onda je sastavni dio programa klinička praksa. Kako bi to trebalo izgledati? Hoćete vi, profesore, profesorice ili tko će? Evo, I možda Snježana, ipak ti imaš najviše Pa dobro, podataka. ovako po uzoru što smo radili sa hitnjacima, znači morate provesti određeni dio nastave na ovlaštenim ustanovima, znači Ministarstvo zdravstva daje ovlaštenja koje će to ustanove biti. To su uglavnom naši medicinski fakulteti, određeni dio sati koji moramo oslušati od naših profesora onkologa, hematologa, da bi medicinske sestre dobile ta nova saznanja i proširene kompetencije i naravno kliničke vještine koje će se odvijati na radilištu gdje se radi. Jel? Rebro, sestre milosrdnice, centar za tumore, tamo gdje se daju najzahtjevniji procesi u radu, gdje se daju najsofisticiranije terapije i naravno gdje imamo najzahtjevnije bolesnike. Ok, hvala vam lijepo. Ne znam Molim da li lijepo. iz prakse imate još nešto za dodati na ovo? Ono što je važno, dakle, mi ćemo sestrama dati novi posao, barem formalno, one ga i sad rade, ali mi bismo ih morali rasteretiti onoga što rade, a što je daleko ispod njihovih sposobnosti i kompetencija. Mi, nažalost, nemamo administratore ili u svijetu bi to zvali data menadžere, tako da sestre golem broj sati koji bi mogle posvetiti dodatno bolesniku troše na administriranje. To je nešto što ćemo nastojati riješiti, jer ako nešto od njih novoga očekujemo, onda nešto im moramo skinuti sa leđa. Hvala vam. Evo, ja bih samo složila bi se sa profesorom, znači Jeste naša zadovoljni? Hrvatska komora medicinskih sestara upravo je poslala svim ustanovama Republike Hrvatske za reviziju naše sestrinske dokumentacije koja je pretjerana, ogromna i gdje sestre gube dosta vremena na popunjavanju tih formulara. Shvatili smo da i tu trebamo rasteretiti i naravno ono što smo uspjeli u proces rada staviti njegovatelje. Znači mi sad po uzoru na moderne evropske zemlje imamo u svakoj ustanovi njegovatelje koji zapravo se bave s bolesnicima za elementarnu zdravstvenu njegu, zadovoljavanje osnovnih ljudskih potreba gdje bi rasteretili medicinske sestre da se mogu baviti sofisticiranijim zahtjevnim poslovima oko bolesnika. Evo, ja se nadam da ćemo se možda iduće godine opet na ovoj konferenciji okupiti u ovom ili sličnom sastavu i moći govoriti o tome kakve smo prve rezultate u praksi dobili od specijalizacije koja je već provedena. Najljepše zahvaljujem svim panelistima koji su sudjelovali u razgovoru danas i hvala publici na strpljenju. Hvala Kristini Laco, hvala vam dame i jedini gospodine u ovom ženskom timu. Dakle, specijalizacija sestara je spora, ali dostižna. I lijepo je čuti da ćete više posla raditi za istu plaću. Pa ko ne bi bio sretan? A ne, onda dobro. Malo mi je lakše.
malo mi je lakše. Pao mi je kamen sa srca, a mislim da mi je pala i razina šećera u krvi, ali i to mi ima lijeka. Izvolite, hvala lijepa.